Vaginalni porod najbolji je način da vaše dijete dođe na ovaj svijet, ali kada on nije moguć, vrši se operacija koju nazivamo carskim rezom. Koje su indikacije za carski rez, kako se provodi te postoje li neki rizici, saznat ćemo u prilogu. Carski rez je operacija kojom se zaobilazeći prirodni put rađanja dijete porađa preko trbuha majke. Postoje zapravo samo 5, odnosno 6 apsolutnih indikacija za carski rez, dakle onda kada prirodnim putem nije apsolutno moguće roditi dijete. Postoji puno drugih okolnosti u kojima se odlučujemo tako dovršiti trudnoću, premda zapravo nikad nigdje nije dokazano da je to sigurno bolji put, ali eto, čini nam se da se tim načinom smanjuju neke komplikacije djeteta i majke i to je danas način na koji se rješava veliki dio trudnoće. Ima još jedna kategorija, carski rez na zahtjev, koja nekako još u nas nije precizirana i zapravo uvedena je na mala vrata, ali se otvoreno tako ne naziva. Dakle, žena može odlučiti roditi dijete carskim rezom, premda mislim da prije takve odluke treba jako ozbiljno razmisliti je li to zaista bolja opcija ili nije. Carski rez je velika operacija koja traje sat vremena, nešto manje ili nešto dulje, ovisi o tome postoje li neke dodatne komplikacije, okolnosti. Recimo, prvi carski rez možete napraviti za pola sata, 40 minuta, drugi, treći, četvrti, već puno dulje. To je dakle ozbiljna operacija kojom se ulazi u trbuh, režući sve strukture do peritonealne šupljine, do maternice. Reže se maternica, vadi se dijete, šiva se maternica, nakon toga rekonstruira se stjenka trbuha majke i tako to bi na taj način završavalo. Nijedna operacija nije bolna, sve se radi u općoj anesteziji, ili općoj ili spinalnoj, ali ne bolno definitivno. Postoji puno rizika i postoji puno komplikacija, to je velika operacija i svaka velika operacija ima svoj mortalitet i svoj morbiditet. Kako neposredni, tako dugoročni. Mogli bi ih nabrojiti puno, međutim, eto, krvarenje, neposredno atonija maternice, može sve završiti sa vađenjem maternice, sa odstranjenjem jajnika istodobno. Može slijediti infekcija nakon završenog poroda, može dobiti žena trombozu, ugrijete od embolije, danas se to spriječava, ali ne uvijek, ne možete sve spriječiti. Konačno može biti, mogu se dogoditi prirazlice u trbuhu koji smetaju funkciju drugih organa, može se razviti neplodnost. To je sa strane majke. Danas znamo da i djeca, premda očekujemo od carskog reza dakle, da riješi problem djece, da i u tih djece koja su posebnice rođena izvornim carskim rezom, da možemo očekivati određene veću incidenciju nekih bolesti u dječjoj dobi, recimo alergijskih reakcija, neki kažu dijabetesa, neki kažu da su ta djeca izrazito sklona adipozitetu kasnije, pa i nekim drugim bolestima. Dakle, odlučiti, dovršiti trudnoću carskim rezom samo zato jer nam se to čini elegantnim načinom, definitivno nije opravdano. Apsolutno je prirodni način rađanja najbolji način rađanja i carski rez nikada neće imati prednosti pred tim ukoliko je prirodni put takav da omogućuje porod bez komplikacija za majku i dijete. To je sigurno. Dakle, carski rez može uvijek biti samo lošija opcija. Nakon vaginalnog poroda žena ustaje 2 sata nakon što se dijete rodi i ona je u pravilu tada sposobna već brinuti se za svoje dijete i za sebe. Žena nakon carskog reza leži barem do uspostave peristaltike. Nakon toga rana cijeli kao svaka rana nakon velike operacije, dakle tjedan dana dok zacijeli. I nakon toga žene kažu da se osjećaju zapravo dosta loše i slabo nekoliko tjedana, ovisno od žene do žene, ali u svakom slučaju to je oporavak nakon velike operacije i treba računati s tim da traje stanovito vrijeme. Apsolutno je moguć vaginalni porod i dapače poželjen uz pažnju. Stanovita ugroza postoji od prsnuća maternice u tom drugom porodu, međutim to je vrlo rijetko. I ako se dogodi, mi to znamo prepoznati i u pravilu reagiramo promptno, tako da nema nekakvih nepovoljnih ishoda.